Slučaj o kojem je ovih dana pisao Financial Times otvara još jedno strašno i ružno poglavlje za Hrvatsku, a ja ću se koncentrirati na ono što je meni osobno posebno problematično, a to je čelični zagrljaj na takozvane neovisne institucije koje je stavio Andrej Plenković. Ako si predsjednik vlade jedne demokratske zemlje dopušta prijetiti bilo kome time da će neovisne institucije nad njime provesti nadzor i onda nešto utvrditi, onda tu imamo ozbiljan problem. Andrej Plenković je ovime prekoračio ne samo granicu dobrog ukusa, nego i granicu zakona. Ako su neovisne institucije stvarno onakve kako im ime kaže, onda je njihov posao utvrđivati je li neko prekršio zakon ili ne, a ne da im predsjednik vlade mora govoriti kada će početi raditi svoj posao. I taj problem imamo ne samo u ovom slučaju. Taj problem imamo primjerice i kod utjerivača dugova. Jer tamo gdje bi neovisne institucije trebale djelovati, njihovog djelovanja nema, a ceh plaćaju svi građani ove zemlje.